Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ljubav govori nam očima uz nama. Točno je 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra pričamo o akcijskom planu razvoja palijativne skrbi u Karlovačkoj županiji. Inače, u društvu smo uz Višnju Mihalić, ravnateljicu specijalne bolnice za produženo liječenje u Dugoj Resi, Dahnu Arbanas, magistra farmacije, i Višnju Jović, županijsku pročelnicu. Dobro vam jutro svima. Dobro jutro. Krenut ćemo sa gospođom Mihalić. Kako je organizirana palijativna skrb u Dugoj Resi? Dakle, palijativna skrb u Dugoj Resi imamo 165 kreveta ukupno. To su kreveti produženog liječenja, od toga imamo 10 kreveta za palijativnu skrb, gdje je pristup liječenju bolesnika potpuno drugačiji nego pristup liječenju bolesnika koji leže na odjelima fizikalne medicine, interne i neurologije. Jer palijativna skrb to je u stvari jedan drugačiji pristup liječenju koji je sveobuhvatan, dakle nije samo zdravstveni nego i psihološki, socijalni, duhovni. U liječenje tih bolesnika nismo uključeni samo mi liječnici, već je uključena cijela obitelj, po potrebi duhovnik po želji bolesnika, psiholog, socijalni radnik i svi ljudi koji žele pomoć tom čovjeku kog poznaju iz života dok je bio zdrav. Uh-huh. Dakle, uključen je i velik broj volontera, jel? Ne, nažalost ne. Uh-huh. Po hrvatskim zakonima volonteri nemaju pravo pristupa u bolnice iz razloga što postoji etički kodeks koji oni nisu potpisali. Znači, nemamo volontere. Mada bi bilo jako dobro da ih imamo. Postoje neki projekti gdje bi se volonteri mogli uključiti, ali to bi moralo onda biti u sklopu nekih europskih projekata, morali bi potpisati etičke kodekse, jer ipak to su neke tajne koje ljudi imaju oko svojih bolesti i onda bi oni se morali slagati da volonteri imaju pristup. Uh-huh. Žao mi je što nisam prvo pitanje postavila, što je to uopće palijativna skrb? Pa evo, da čujemo. U stvari sam rekla da je to jedan sveobuhvatni pristup liječenju bolesnika u terminalnoj fazi života, znači pri kraju života. Što je kraj života, to je jako teško za reći, ali po tim europskim standardima koji se mi držimo i po bijeloj knjizi koja govori kako treba pristupati palijativnom bolesniku i što je palijativa, to je nekakvih otprilike 6 mjeseci kad se procijeni da čovjek ostane u životu. Ako gledamo šta je najvažnije kod tog palijativnog pristupa i palijativne skrbi, je uklanjanje straha od smrti i uklanjanje boli. I način da taj bolesnik koji vjerovatno i sam shvaća da je pri kraju života, da ne osjeća da je sam. Jer jedini strah koji mi ljudi imamo nije baš neki strah od bolesti, ko bolesti toliko. Više nam je strah od boli, jer kad idem zubaru ja se strašno bojim boli. Ljudi se boli boje, ja mislim, ipak najviše od svega. Znači, jako, jako je bitno bol potpuno ukloniti kod bolesnika koji leže na odjelu palijativnom, mislim i na ostalim odjelima naravno. Tako da moram reći da u Dugoj Resi dolaze primarius Lončarić Mirjana, koja je ujedno i predsjednik, kako se zove, projektnog tima za palijativnu skrb, i docent Žunić. Oni su, znači, stručnjaci za liječenje boli i mi petkom imamo neku vrstu sastanaka kad oni obilaze bolesnike i kad oni napuste bolnicu, više stvarno niko ne kaže jao. U te sobe gdje su palijativni bolesnici, taj odjel je odvojen od ostalog dijela i obitelj i prijatelji imaju pristup kroz 24 sata. Tu postoje kauči, fotelje, čajna kuhinja. Znači, kao kod kuće bi trebalo izgledati, ja vjerujem da to kod nas tako i je. Uh-huh, i da će biti još bolje. Dakle, taj odjel izgleda potpuno drugačije od ostalih bolničkih odjela, pa sami ste mi dali sljedeće pitanje. Koliko je obitelj važna u palijativnoj medicini? Pa, u svakom slučaju mislim da od onoga što može napraviti liječnik i sestra, da 80% obitelj
i ljubav koju oni pružaju i sigurnost tom pacijentu da nije sam i da ga se nije napustilo. Je li vama liječnicima lakše zbog obitelji? Je, svakako, zato što ti pacijenti su daleko mirniji i naš cilj nije da ti ljudi umru kod nas, nego reći će sigurno gospođa Jović, nama je cilj da pacijent bude kod nas u onim trenucima kad je potrebna infuzija, kad je potrebno hranjenje preko sonde, kupiranje boli. Ali cilj cijelog tog palijativnog pristupa je da bolesnik bude jedan veći dio i kod kuće, da na kraju krajeva ne umre u bolnici, da umire ako je ikako moguće u svom vlastitom domu, jer smrt je nešto prirodno poput rođenja. Jer život se i sastoji od toga, rodiš se, imaš jedan kvalitetni ili nekvalitetni, kako već mi to sami sebi u glavi nezadovoljni kažemo, život nam je lijep ili nam nije lijep. I na kraju ipak dolazi kraj tog života za koji svi znamo, kad smo se rodili već kad si malo razmišljaš o smrti. Niko od nas ne razmišlja o tome da će umret u bolničkom krevetu i cilj palijativnog liječenja je omogućiti bolesniku i obitelji da takav pacijent na kraju krajeva ipak i dođe i kući. Uh-huh. A koliko kreveta imate u Dugoresi? Mi nažalost imamo 10 kreveta, imali smo 15, pa je na neki način po toj mreži zdravstvenih ustanova došlo do smanjenja. Pisali smo molbu ministru za veći broj, znači 15, što bi nam omogućilo da otvorimo jedan veći odjel, da ga uredimo po standardima. Projekt je gotov, znači novce imamo, samo nam treba 5 kreveta više. Tako da vjerujem da će nam uspjeti. Uh-huh. Godišnji plan, odnosno neki raspon realizacije toga po vašem viđenju? Pa ova godina u svakom slučaju, zato što sad idu novi potpisi ugovora s ministarstvom i sa HZZO-om 1.4. Do tada će biti mreža ustanova gotova i znači se koliko kreveta imamo mi, Ogulin ili Karlovac. Potreba za palijativnim krevetima je ogromna. U našoj bolnici Mir imamo registar tih bolesnika i moram reći da tih 10 kreveta je puno premalo, jer mjesečno registriramo plus od toga još 20. I to su bolesnici, dakle, koji nisu na tim krevetima gdje je njega bolja, nego leže na drugim krevetima gdje je manjak sestara, gdje obitelj nema pristup i gdje je sasvim drugi način liječenja. Moram reći da se ljudi bore da legnu na palijativu, što je čudno ovako kad čovjek kaže riječ palijativa i nemamo neki dobar osjećaj. Mislim da smo uspjeli razbiti taj neki strah od palijative, tako kad bolesnici dolaze, obitelj kaže mi bi da je na palijativi. Znači, ipak je palijativa neka veća i bolja kvaliteta. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo natrag u emisiju. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I evo nas natrag u emisiji Gost dana. U ovom drugom dijelu emisije posvetit ćemo se magistrici farmacije, gospođi Dahni Arbanas, koja također sudjeluje, koja je zapravo dio projektnog tima za palijativnu skrb Karlovačke županije. Kako farmacija može pomoći palijativnom pacijentu? Pa ja bih zapravo prvo rekla da je od prošle godine ljekarnik postao ravnopravni član palijativnog tima u Karlovačkoj županiji, odnosno projektnog palijativnog tima. I u sklopu tog projekta u Karlovačkoj ljekarni je organizirano jedno savjetovalište za palijativne bolesnike, odnosno za njihove skrbnike. Na taj način je ljekarnik izravno uključen u skrb o palijativnom bolesniku. Uh-huh. I na koji način farmacija može pomoći palijativnom pacijentu? Ono što ja mogu reći iz iskustva, odnosno od pacijenta koji su, odnosno skrbnika koji su došli na takvo savjetovalište, najčešće se radi o uporabi lijekova koje pacijent dobije kada se otpusti sa palijativnog odjela ili iz bolnice. Znači, bolesnika, odnosno član obitelji, zanima pravilna uporaba tog lijeka, koliko dugo će bolesnik koristiti lijek,
Što može bolesnik očekivati od toga lijeka? Znači, ne samo onaj benefit, nego i koje su moguće nuspojave. Znači, ono što lijek može izazvati negativno i na koji način može se pomoći bolesniku da se te nuspojave ublaže, a ako se pojave nuspojave, na koji način se mogu spriječiti, a ako se pojave, na koji način se mogu ublažiti. Recimo, prvenstveno se to odnosi na opioidne analgetike koji se koriste u supresiji boli. Jedna od najčešćih nuspojava takve terapije je opstipacija. I zapravo pomaže se bolesniku da se ti simptomi opstipacije ublaže, odnosno spriječe. To je jedan vid pomoći. Opet dolazimo do onog dijela pomoći obitelji, pa ili teško razgovarate s njima? Pa sa obiteljima, da, zapravo član obitelji je obično vrlo konfuzan. Jedan bolesnik iz jedne uređene situacije bolničke, da tako kažem, premda svi mislimo da je u bolnici dosta neorganizirano, ali bolesnik iz jednog takve uređene situacije dolazi na kućnu skrb i sada se trebaju angažirati članovi obitelji i oni su dosta konfuzni, dobivaju informacije od prijatelja, poznanika, jedne informacije im daje liječnik, te iste informacije dobije i od ljekarnika i sad oni biraju puteve primjeni tih lijekova i tih sugestija koji su njima lakši. Zapravo uvijek im pomažemo, odnosno govorimo da trebaju slušati liječnika, odnosno savjet liječnika i upućujemo ih kako pravilno koristiti lijek i ne slušati nekakve savjete koje će najčešće odmići pacijentu. Postoji li strah u obitelji kad im nešto pričate da nešto će krivo napraviti? Pa postoji strah od lijekova, to što sam primijetila od pacijenata koji dolaze u ljekarnu, odnosno od članova obitelji, veliki je strah od korištenja opioidnih analgetika, u prvom redu transdermalnih flastera. Pacijenti se boje da će postati ovisnici i vrlo često te opioidne analgetike ne koriste i zbog toga trpe bol znači nije kupirana. Osim toga smatraju da im taj lijek neće pomoći kada bol bude dovoljno jaka i boje se nuspojava. Pa vrlo često imamo situacije da liječnik propiše terapiju, izvrsnu terapiju koju složi liječnik u ambulanti za bol, a na kraju pacijent nema kupiranu bol, ne iz razloga što ta terapija nije dobra, nego iz razloga što pacijent terapiju uopće ne koristi. A desi se da ni član obitelji ne daje tom pacijentu terapiju zato što smatra da terapija nije adekvatna za tog člana obitelji, odnosno pacijenta. Što ako je palijativni pacijent dijete? Ovako, mi nemamo, odnosno ja osobno nemam iskustva nikakvih sa dječjom populacijom, tako da ne mogu ništa reći u tom smislu. Evo, stvarno ne bih ulazila jer nismo imali do sada, barem u našoj ljekarni, palijativnog dječjeg bolesnika, to ne znači da ih nema. Pitala bi samo gospođu Mihalić, isto stanje je s vama? Nemate ni vi iskustva? Ne. Nemamo registriran odjel za djecu. U stvari to je problem u Hrvatskoj što smo već vidjeli ovih dana, jel? Našla sam negdje podatak, informirala sam vas bila o tome jutros, da svega 30 bolnica u Hrvatskoj ima palijativnu skrb kao takvu, jel? Da. Što je premalo. To je očigledno Ogulin problem. Ogulin ima 5 kreveta, Karlovac 5, mi 10, to je stvarno jedna vrlo malena brojka. A mi nastojimo dobiti više tih kreveta, ne zato što je to bolje plaćeno, nego zato što je potreba velika za tim pacijentim, mislim, za pružanjem takve skrbi bolesnicima na kraju života, a to nisu samo, nažalost, stvarno stari ljudi. I nisu samo ljudi bolesni od raka. Kod nas leže dvije mlade žene, jedna ima 40 godina, druga 49. Dakle, radi se o različitim dijagnozama. Od neuroloških bolesti KPB-a, malignih bolesti, terminalnih bolesti, srčanih, evo nažalost i djece. Demencija. Ali kod nas, evo, nema, za djecu nema registriranih kreveta. Ne znam gdje u Hrvatskoj u stvari ima, mislim da možda na jednom mjestu. Gospođo Arbenas,
Htjela bih vas još priupitati, u Hrvatskoj je nekako uvriježeno mišljenje, pogotovo u tom stadiju, kako lijekovi odmažu, da osoba više nije svjesna. Jeste li se suočavali sa takvim problemima? I pacijenta i obitelji? Da, evo to što sam i malo prije rekla, zapravo postoji taj strah, pogotovo od opioidnih analgetika, budući da je simptom bol jedan od najčešćih simptoma kod palijativnog bolesnika i tu bol treba ublažiti. Daju se opioidni analgetici i tu obitelj i bolesnik, dio njih, ne želi tu terapiju jer smatraju, opet ponavljam, da će se razviti ovisnost kod tog bolesnika, da će se razviti takve nuspojave koje bolesnik neće moći nikako sanirati i da će ti lijekovi postati preslabi kada bol bude jaka, što zapravo nije točno. To je navika na lijekove, što da, o čemu također u društvu pričamo. U redu, idemo na još jednu kratku pauzu pa se vraćamo brzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. S ovime ulazimo u treći dio emisije Gost dana. Dobro jutro, još jedan put želim svima onima koji nas trenutno slušaju. I u ovom trećem dijelu posvetila bi se županijskoj pročelnici, gospođi Višnji Jović. Pa evo da čujemo kakva je uopće metoda palijativne skrbi na razini Karlovačke županije, o kakvom se projektu radi i što je sve učinjeno po tom pitanju. Pa, Karlovačka županija je među prvim županijama koja je napravila strategiju razvoja i uspostave palijativne skrbi na svom području i uz Istarsku županiju na razini Republike Hrvatske smo stvarno došli u tom pogledu najdalje. Upravo činjenica da smo u mjesecu prosincu prošle godine na sastanku u ministarstvu bili zastupljeni kao projektni tim koji je predstavljao svoju strategiju razvoja, dakle, svim županijama u Republici Hrvatskoj kao primjer dobre prakse, govori o kvaliteti strategije koju smo izradili i o modelu koji počiva na resursima koji postoje u sadašnjem društvu i koji se mogu uz dobru koordinaciju staviti u funkciju, dakle, bez dodatnih financijskih sredstava. Postoji li informacija da bi možda ovaj oblik palijativne skrbi, odnosno metode, mogle uzeti neke druge županije, ugledati se na Karlovačku županiju? Pa upravo to. Naša strategija razvoja palijativne skrbi je prisutna na web stranicama Karlovačke županije i zamjetno je da je velik broj doista posjetitelja naše web stranice, da primjer naše strategije uzimaju, dakle, i ostale županije koje nisu do sada izradile, a naglašavam da je Karlovačka županija uz Istarsku županiju jedina koja ima doista do sada sistem planski razrađen. Gospođo Jović, ispred vas je jedan letak koji ste izradili, posudionica medicinskih i ortopedskih pomagala Karlovačke županije, nešto što je vrlo važno kada pacijent napusti bolnicu te dođe na kućnu skrb. Tako je. Mi smo prije 2 godine započeli sa posudionicom koja djeluje u Karlovcu na adresi Banija 8. Nju vodi ustanova za zdravstvenu njegu Karlovac. Cilj nam je bio da prošle godine proširimo, dakle, potreba je pokazala da na našim dislociranim mjestima u županiji, a to su Ogulin i Slunj, otvorimo podružnicu te posudionice, što smo prošle godine i uspjeli. U proračunu Karlovačke županije smo iznašli
i financijska sredstva za to, tako da je već negdje početkom mjeseca srpnja prošle godine su dakle i počele sa radom posudionice i u Slunju i u Ogulinu, i to u prostoru gradskih društava Crvenog križa, dakle na tom području. Ono što je bitno nam naglasiti, da inzistiramo da se stvori jedna baza podataka, dakle o tome koja pomagala postoje na raspolaganju palijativnim pacijentima i njegovoj obitelji, upravo iz razloga jer palijativnom pacijentu koji je na brizi, dakle i na kućnoj njezi, itekako podiže kvalitetu jedan električni krevet, jedna hodalica, jedna toaletna stolica koje on može u okviru posudionice dobiti besplatno uz potvrdu, dakle, svog obiteljskog liječnika ili bolničkog palijativnog tima. Pročelnice, moram vas pitati, održavaju li se kakva predavanja koja informiraju i liječnike i medicinske sestre i na kraju krajeva obitelji o samoj palijativnoj skrbi, koliko je ona važna, kome je namijenjena, koliko je važna uključenost obitelji, jer mislim da smo ovo sada svi shvatili da najveću crtu i najvažniju ulogu ima obitelj i liječnici. Izvolite. Upravo tako. Moramo znati da palijativna skrb se ne može uspostaviti preko noći. Dakle, mi moramo jako puno raditi na senzibilizaciji i javnosti, ali i na edukaciji i zdravstvenog i ostalog stručnog osoblja. Kao što je doktorica Mihalić rekla ranije, palijativna skrb obuhvaća ne samo zdravstvenu skrb, nego i duhovnu i socijalnu skrb, i potreba za edukacijom je jako velika. Mi smo prošle godine započeli sa prvim tečajem za zdravstvene djelatnike na području naše županije. Evo sada 8. travnja smo u organizaciji drugog tečaja. Tečajevi su prijavljeni i liječničkoj komori i komori medicinskih sestara. Namijenjeni su dakle u prvom redu obiteljskim liječnicima, medicinskim sestrama iz njihovih timova, liječnicima koji rade u bolničkim palijativnim timovima, ali isto tako i fizioterapeutima, patronažnim sestrama, sestrama koje rade u zdravstvenoj njezi. I ove godine ćemo pozvati, odnosno već su otišli pozivi prema našim obiteljskim domovima koji su iskazali veliku potrebu jer se također susreću i sa palijativnim pacijentima i nemaju dovoljno edukacije o pristupu takvim pacijentima, tako da ja vjerujem da će i njihov odaziv biti velik ove godine. Evo samo bih pitala na kraju ove današnje emisije, s obzirom da imam tri žene ovdje u studiju, što je sa muškim liječnicima? Ima ih. Samo nas, oni da. Ovdje nisu danas. Nisu danas. Ja vam se želim zahvaliti. Hvala vam lijepa što ste došli u emisiju Gost dana i hvala vam lijepa što se brinete o nama u onim trenucima koji su nam itekako potrebni. Hvala vam. Hvala vama.